Posred Straduna trpeza duga 150 metara, a na njoj pelješko vino, morski plodovi i slastice za prste lizat. Sve je nestalo u samo 15 minuta. Hrana je izvrsna, ukusna, evo već četvrti tanjur ja to mažem, pijem i tako, baš je zadovoljno sam. Što jedete? Pogaču sa blicom i sa sirom i bila je salata od plodova mora. Jeste to kad prije jeli? Jesmo u hotelu, ali ovo je ipak dobro je. Brk su omastili turisti. It's very, very good. Jako je dobro, vrlo ukusno. Volim salatu od hobotnice, jako je dobro. Dubrovačka trpeza i ove godine predstavila najbolja jela lokalne kuhinje kao što su ove originalne torte dubrovačkog kraja. Za pravu dubrovačku tortu je potrebno puno ljubavi i malo sreće i to je to. Danas smo pripremili tortu od rogača, dubrovačku tortu, tortu od mjendula, čokoladnu i mrkvicu. Na Stradunu je tako izlagalo 50 restorana, hotela, vinara i škola. Sretni smo, ponosni i zadovoljni da smo to uspjeli napraviti. Moramo biti svjesni da je danas polovica 11. mjeseca i pokazujemo kako se Dubrovnik voli i zimi, ne samo ljeti. Htjeli smo to napraviti i napravili smo prvenstveno za svoje sugrađane, za naše drage goste koji su zatekli ovog dana u Dubrovniku. Novac od prodaje namijenjen je teško stradalom učeniku turističke i ugostiteljske škole Damiru Đuriću, kojemu i redakcija Dubrovnik TV Neta želi brz oporavak.